Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u središnje vijesti Z1 televizije. U fokusu javnosti dalje su posljedice nereda huligana u Ateni. O cijelom slučaju oglasilo se Ministarstvo vanjskih poslova. Istaknuli su kako pomažu onoliko koliko mogu, dok iz zone Dinamo tvrdi da je nekoliko navijača ozlijeđeno i da im nitko ne pomaže. O neredima u Ateni oglasilo se Ministarstvo vanjskih i europskih poslova. Istaknuli su da bi pritvorene trebao posjetiti veleposlanik Aleksandar Sunko, te da je veleposlanstvo u Ateni u stalnom kontaktu s nadležnim grčkim tijelima i stoji na raspolaganju za svu pomoć u okviru svoje nadležnosti. Iznijeli su i detalje o broju uhićenih Hrvata. U neredima navijačkih skupina u Ateni, u kojima je uhićeno 98 hrvatskih državljana, od kojih je 5 bilo hospitalizirano, trenutno se na bolničkom liječenju nalazi još jedan hrvatski državljanin. Od navedenih 98 osoba, 5 je naknadno uhićeno pri pokušaju izlaska iz Grčke. Ukupno 97 uhićenih hrvatskih državljana, svi osim hospitalizirane osobe, jučer je izvedeno na ispitivanje, odnosno davanje iskaza pred državnim odvjetnikom. Nakon davanja iskaza državnom odvjetniku i istražnom sucu, donijet će se prijedlog o održavanju ročišta za odlučivanje o istražnom zatvoru. Sukladno dobivenim informacijama, u subotu, a najkasnije u nedjelju, predviđeno je održavanje navedenog ročišta. Uhićenima je dodijeljen odvjetnik po službenoj dužnosti i prevoditelj, a slobodni su angažirati vlastite odvjetnike. Ročište za odlučivanje o istražnom zatvoru je tajno i nije dopuštena prisutnost veleposlanstva Republike Hrvatske u Ateni. S druge strane, iz zone Dinamo poručili su kako je najmanje 5 Hrvata ozbiljno ozlijeđeno od uboda nožem, te da imaju infekcije i da im nitko ne želi pomoći. Dodali su i kako mediji samo prenose neistine grčkih medija. A prvi put o neredima u Ateni oglasili su se i Bad Blue Boysi. Prozvali su dio hrvatske javnosti za nezapamćeni linč, te su poručili da je grčka policija kompromitirana i režira scenarij. Dodaju kako su sedmorica njihove braće, koji se nalaze u Ateni, zadobili ozljede od korištenja noža, dok se režira scenarij u kojem se sramotna gesta upotrebe noža želi prišiti Hrvatima, kako bi se zadovoljila krvožedna javnost, mediji i politika. Apeliraju na medije i hrvatsku javnost da se zaustavi linč usmjeren na 100 hrvatskih građana. Udruga Glas poduzetnika dosjetila se kako doskočiti zabrani rada trgovina nedjeljom, praznicima i blagdanima. Kažu kako smo za nedavni dan pobjede i domovinske zahvalnosti te dan hrvatskih branitelja imali priliku vidjeti da je ovaj novi zakon nebulozan i da šteti poslovanju velikog broja poduzetnika u sektoru trgovine. No pronašli su ne rupu, nego zaobilaznicu kako izbjeći nelogičnosti zabrane rada trgovina. Evo detalja. Boris Podobnik, predsjednik Skupštine zadruge Glasa poduzetnika i profesor na Zagrebačkoj školi menadžmenta, kaže kako je UGP protiv bilo kakve zabrane rada, pogotovo u tijeku turističke sezone, te smatra da to treba biti stvar izbora. Od toga što poduzetnici koji žive uz more ipak najviše žive od turizma. Evo. A turizam je ipak par mjeseci, tako da u principu oduzimanje bilo kojeg dana je za njih vrlo loše. A proglašenjem sajamskih dana neke općine i gradovi na Jadranu omogućili su ili će tek omogućiti prigodnu prodaju na kioscima, štandovima i sličnim objektima kao sastavni dio sajamskih događanja, te barem dijelu poduzetnika omogućiti rad koji može započeti od 9 ujutro i završiti do 24 sata. No ni takav način rada nije bez mogućih problema. E sad, to je ono diskutabilno zbog toga što u članku 2 Zakona o trgovinama piše da u principu se ne bi smjela prodati roba koja nije navedena. E sad, ja sam primijetio da mnoge općine baš i ne navode sad. Tu bi moglo biti neki problem. Jel? Jer nažalost možda bi trebalo nazvati dani, kobasica, kruha, jel, kiselog zelja i nabrojati sve moguću robu koja se prodaje ili možda dani ića i pića ili hrane i pića. A u gradu Dugom Selu odlučili su poslušati prijedlog Glasa poduzetnika. Pročelnik Upravnog odjela za pravne poslove, društvene djelatnosti i protokol Boris Savić kaže da smo svjedoci da je odluka vlade polučila jedino tome da možemo očekivati pad maloprodaje i moguće i otkaze, te da na gradovima i općinama da pokušaju to promijeniti. Na nama gradovima i općinama je da pokušamo napraviti što možemo kako bi stvorili uvjete da naši građani, poduzetnici djeluju i posluju
sukladno svim ekonomskim i poduzetničkim slobodama koje imaju. U tu svrhu, evo, donijeli smo odluku o sajmenom danu za Dan Velike Gospe kako bi omogućili svim našim poduzetnicima da na taj dan mogu prigodne proizvode prodavati oko crkve i generalno u cijelom gradu. Time, evo, pokušavamo stvoriti, kao što sam rekao, uvjete i osigurati im slobode i prava koja, evo, nažalost, na nacionalnoj razini su se stavile pod pitanje. Pročelnika smo pitali je li bilo teško, pravno gledajući, takvu odluku donijeti i koliko puta će je donositi u buduće. Nikakav. Gledajte, mi radimo jako puno i kako nam nije problem se javljati na otprilike 5, 6, 7, 8 EU fondova praktički mjesečno, kako nam nije problem poduzimati sve korake kako bi te EU fondove pratili, opravdali, implementirali. Mi nismo praktički nikad imali financijske korekcije na takvim jednim vrlo, vrlo složenim situacijama. Kako nam to nije problem u interesu razvoja grada, tako nam ni ovo nikad neće biti problem. Zakon, znači akt donesen od strane Sabora u Republici Hrvatskoj, nam je omogućio ovlast, članak 57 stavak 6 Zakona o trgovini, da se proglase određeni sajmeni dani ili gradske manifestacije. Na nama je da zapravo to uredimo onako kako je određena tradicija i običaj u lokalnoj samoupravi. Sada smo došli u situaciju gdje to se ne radi samo temeljem određenih običaja i ustaljenih načina ponašanja u gradovima, već i o borbi za možda jedne temeljna prava i slobode u poduzetništva. I vjerojatno je sad zaočekivati da će biti sve više i više sajmenih dana, sve više i više manifestacija nego što je inače bilo. A koliko dugo će gradovi i općine na ovaj način morati doskakati zakonima Republike Hrvatske, mogli bi saznati uskoro. Naime, profesor Podobnik podsjetio je da je zakon o neradnoj nedjelji već više puta pao na Ustavnom sudu. Upozorava i na to da ovaj zakon radnicima nimalo ne pomaže, jer se radi o jako malom broju radnika kojih ovaj zakon štiti. Međutim, takva rješenja su već postala u prošlosti upravo zato što su i neke druge vlade pokušale također uvesti zabrane rada nedjeljom i nije prošlo. Jel? Znači, već dva puta za vrijeme Račana i za vrijeme Sanadera su to pokušali, Ustavni sud je to odbio, jel? Prvim riječima proglasio neustavnim i upravo zbog tog razloga mi mislimo da jednostavno da ovako rješenje ne može proći, da je vlada ovom mjerom htjela ići u susret radnicima, onda bi jasno ogroman postotak radnika treba biti obuhvaćen, na primjer, ovim zakonom. Međutim, radi se o vrlo malom postotku, jer u Hrvatskoj je neka istraživanja govore da je do sada radilo negdje oko 7-7,5% cjelokupne populacije radnika. Jel? Pri čemu za 2/3 se ovaj zakon o zabrani ne može odnositi, jer ne možete zabraniti vojnicima, policajcima ili liječnicima da ne rade. Jel? Znači, to se praktički odnosi samo na 1/3 od ovih 7%, što će reći neki 2-2,5%. Jel? Znači, govoriti kako vi u principu pomažete radništvu je smiješno, zbog toga se radi samo o 2-2,5%. A ovaj zakon, takav kakav je, mogao bi biti na snazi tek godinu dana. Upravo onoliko koliko je posljednji put Ustavnom sudu trebalo vremena da ga odbaci. Iskustvom poučeni, točno nakon sljedećih izbora za Hrvatski sabor. Svi gradonačelnici i načelnici stranke Fokus 15. kolovoza proglašavaju sajmenim danom u svrhu pobune protiv neradne nedjelje. Stoji to u naslovu maila koji su mediji dobili od te stranke. Detalje ćemo ostaviti za našeg gosta, prvog čovjeka Fokusa, gospodina Davora Nađija, koji je u našem studiju. No osim o neradnoj nedjelji i Fokusovoj podršci Glasu poduzetnika, razgovarat ćemo i o situaciji u Zagrebu, s obzirom da je ta stranka nedavno osnovala i svoju zagrebačku podružnicu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama, hvala na pozivu i pozdrav svim gledateljima. Evo, krenula je ta pobuna protiv neradne nedjelje. Dakle, svi vaši gradonačelnici i načelnici 15. kolovoza proglasit će sajmenim danom. Što to konkretno onda znači? Pa da, ja bih prvo podsjetio, dakle, stranka Fokus je po broju gradonačelnika 4. stranka u Hrvatskoj, tako da zapravo nije to malen broj gradonačelnika i načelnika koji su se priključili toj inicijativi. Za sad smo jedina stranka zapravo koja je kao stranka, dakle, donijela takvu odluku. Mi smo od početka, dakle, od kad se krenulo u Saboru raspravljati o tome aktivno protiv toga da se zabranjuje rad trgovina nedjeljom,
naglašavam rad trgovina nedjeljom, jer da se radi o zabrani rada nedjeljom, onda bi se to reguliralo kroz zakon o radu, a ne zakon koji regulira rad trgovina. To znači dakle da će oni koji se bave, ajmo reći, prigodnom prodajom na području gradova gdje upravlja Fokus, moći na štandovima, kioscima i slično prodavati određene vrste proizvoda. Koliko sam čuo, evo, Dugo Selo je načelnik vaš iz Fokusa. Oni će Veliku Gospu proglasiti sajmenim danom, ali to neće biti jedini sajmeni dan, bit će ih još. To se namjerava onda držati periodično. Pa dakle, zaočekivati je da će kroz godinu, dakle, ima dvije opcije. Jedna sajmeni dan i drugu manifestacije. Manifestacije je zapravo malo teže organizirati, tako da ovako ad hoc sada svi proglasuju sajmeni dan. Međutim, vjerujem da će se kako će vrijeme ići, neki odlučiti i na proglašenju manifestacija, tako da zapravo će se u ovoj godini na neki način uspjeti malo kompenzirati to što je zapravo većem dijelu trgovina zabranjen rad. Iduće godine će to već biti puno teže, jer podsjetimo, iduće godine se 16 radnih nedjelja raspodjeljuje na cijelu godinu, sada je to na pola godine, i samim time će biti puno teže i lokalnim samoupravama, dakle, kompenzirati, jer ne može baš sad svaka nedjelja biti sajmena. Dakle, ima regulirano je opet kroz zakon o trgovinama, gdje se spominje da to može biti maksimalno trajanje od 60 dana i slično. Ovaj zakon u biti najviše šteti malim trgovcima. Pa da, dakle, mi smo od početka govorili da zapravo ova zabrana rada trgovina nedjeljom ide u prilog većim trgovačkim lancima, jer oni, pogotovo u gradovima gdje imaju više poslovnica, uvijek imaju neku poslovnicu koja radi. Pogotovo ako znamo da su neki veliki trgovački lanci čak i sestrinske firme. Dakle, imamo uvijek neke poslovnice kod njih koje rade. Isto tako, oni zaposlenike mogu rotirati između tih poslovnica, tako da se može dogoditi da svejedno neki zaposlenik svaku nedjelju radi, ako tako poslodavac ga odluči preraspodijeliti. Dakle, nije samo to, oni moraju i raditi inventuru i ostalo. Oni ne moraju samo biti. Ovaj zakon njima zabranjuje posluživanje kupaca. Tako je. Dakle, ovo zabranjuje rad trgovina sa kupcima, zabranjuje prodaju, ne zabranjuje rad zaposlenika trgovina. To je ono što je bitno istaknuti. Sa druge strane, imate male obiteljske trgovine gdje u pravilu čak i rade članovi obitelji koji su vlasnici, koji su zapravo sami sebi poslodavci i koji nemaju puno poslovnica. Oni najčešće imaju samo jednu poslovnicu i oni su ti kojima je zapravo zabranjen rad, a oni su ti koji nedjeljom zapravo imaju najviše prometa, jer svi znamo to da kad neko radi nedjelju ručak ili nešto, pa zaboravi neku namirnicu, pa onda skoči do kvartovskog dućana i slično. Jel? Dakle, to je ono samo jedan dio nelogičnosti. Ima to još cijeli niz nelogičnosti od toga da recimo kladionice rade, da kina rade i slično. Pa zar su to bitnije djelatnosti od prodaje kruha ili dječje hrane, recimo? Da, i kafići rade, novinari rade, svi mi moramo raditi. Ima cijeli niz djelatnosti. Isto tako, ako gledamo još ko trpi štete, primjerice studenti. Znamo da studenti koji možda nemaju baš bogate obitelji da ih mogu financirati tijekom studija u pravilu vikendima rade, često rade upravo i u trgovačkim centrima koji su vikendima sada zatvoreni. Dakle, studentima je zapravo na taj način izbijen dio njihovog dohotka. Rekao bih da je ovo ono baš čisti predizborni trik koji rade više štete nego koristi. Dodatno treba naglasiti da zapravo ovakve regulative poskupljuju poslovanje tim poduzećima, a poskupljenje poslovanja znači podizanje cijena na policama. Dakle, to će dodatno doprinijeti i rastu inflacije. Dakle, tu doslovno gdje god zagrebemo, ta odluka je loša. Ministarstvo gospodarstva u biti predložilo jako loš zakon, nedovršen zakon, pun rupa, zaobilaznica, svega. Pa rekli bi ništa novo. Ja. To je njihova već tradicija. I upravo zato smo mi protiv tog zakona i sigurno ćemo i kao stranka ići također sa zahtjevom za ocjenu ustavnosti tog zakona. Ministarstvo gospodarstva nije ovo prvi put. Imali smo onu aplikaciju koja je trebala paziti cijene, pa na kraju ništa od toga. Zašto naša vlast, primjerice, rad nedjeljom nije prepustila tržištu? Koje što je svugda je prepušteno tržištu, više manje, nema nigdje baš strogog zakona da se nešto ne smije raditi, nego eventualno da trebate radnika platiti malo više ovo, pa su ljudi sami odlučivali
kako će i šta će? Pa dakle, moj dojam je da do sada je zapravo su stvari funkcionirale dosta dobro. Vidjeli smo i da su neki trgovački centri na svoju ruku već ranije rekli mi nećemo raditi nedjeljom. Dakle, neko ko možda nije htio raditi nedjeljom je mogao tražiti neku drugu vrstu posla. Evo, u današnje vrijeme posla ima. Tako da ne znam, ja mislim da to isključivo dodvoravanje dakle, jednom konzervativnijem dijelu biračkog tijela pred izbore i zapravo HDZ i trenutna vladajuća koalicija kontinuirano rade u korist najvećih kompanija koje imaju tu lobističku moć, dok se ide na štetu malih poduzetnika i malog poduzetništva. Sjetimo se kod ograničenja cijena, dakle, goriva. Ista stvar je bila. To su puno teže podnosile male benzinske crpke nego velike kod ograničenja cijena u trgovinama. Također to puno teže podnesu manje obiteljske trgovine nego velike. Dakle, gdje god zagrebete zapravo naša vlast, umjesto da prepusti stvari da bude ravnopravna utakmica, oni kontinuirano uvijek vuku na nečiju stranu. Najčešće to bude tamo gdje oni imaju neki interes. Jel? Ali ovo je već treći put. Dakle, čuli smo gospodina profesora Podobnika. Prvo je bila Račanova vlada dva puta, pa Sanaderova jedan put, pa sad evo biti četvrti put. Da se nešto sa nedjeljom radi, pa će biti neradna, radna. Meni to nije jasno. Dakle, mi još uvijek nismo nešto bogata zemlja. Dakle, niko nije se obogatio od nerada. Dakle, kad se uspoređujemo s nekim drugim bogatim zemljama koje imaju svakakve luda ograničenja i slično, iako ove najbogatije nemaju, vjerojatno su zato i najbogati. Ali prije nego što se možemo početi tako ponašati, dakle, trebamo postati bogati da bi se mogli sa tim bogatima uspoređivati. A to sigurno nećemo postati ako nećemo raditi ili ako ćemo manje raditi. Dakle, naš mirovinski sustav primjerice ne održi baš zato jer ljudi premalo rade. Imamo premali postotak ljudi koji radi, a oni koji rade, rade prekratko. Prekratka nam je prosječna dob staža. Dakle, ne znam, jedni Švedi... I oni koji su mogli sad raditi, otišli su vani pa zarađuju mirovine. Jedni Šveđani s kojima se često volimo uspoređivati kao neki ideali slično, rade u prosjeku 10 godina duže od prosječnog Hrvata. Dakle, to nije baš nešto što je zanemarivo. Da se mi maknemo s ove malo nacionalne politike, nedavno ste osnovali i Zagrebačku organizaciju Fokusa. Znači li to da ćete se aktivnije baviti malo i zagrebačkom politikom? Pa dakle, mi se kontinuirano bavimo i zagrebačkom politikom. Nastupali smo i na zadnjim lokalnim izborima u Zagrebu, međutim tada smo tek malo prije toga osnovali stranku. U međuvremenu smo gradili organizacije po gradskim četvrtima u Zagrebu. Koliko ih sad imate gradske četvrti? Dakle, imamo po svim gradskim četvrtima organizacije, ali sada smo odlučili dakle, napraviti organizaciju na razini grada Zagreba i samim time smo dovršili taj proces uspostave organizacije u gradu Zagrebu i krenuli u pripreme za nadolazeći ciklus izbora. Svi znamo da su iduće dvije godine svi izbori, tako da bit će posla sigurno. Sljedeće dvije godine su ključne, jel? Pa tako nekako, to nam je već poznato, ali rekao bih da ovaj put za razliku od svega onog to stvarno stoji. Jel? Kako biste ocijenili rad gradonačelnika Tomaševića i njegove platforme stranke Možemo? Ja uvijek volim reći da mandat s razlogom traje 4 godine i da treba vidjeti na kraju ocjenjivati. Evo, na polovici smo mandata, imali neke dobre stvari, imali neke... Trenutno gledamo smjer u kojem sadašnja gradska vlast ide, nisam zadovoljan, dakle, kao stanovnik, ali i kao predsjednik stranke Fokus, dakle, nisam zadovoljan u smjeru u kojem Zagreb ide. Dakle, vidimo da jednostavno svako malo se javljaju neki problemi koji zapravo za jedan grad poput Zagreba, koji je glavni grad Hrvatske, se kao takvi jednostavno ne bi smjeli javljati. A što je ono glavno što baš nedostaje, što bi se baš trebalo odmah sad mijenjati? Što biste vi sad sutra, evo, za 2 godine su ključne, možda i postanete gradonačelnik, ako budete kandidat, naravno, što biste vi napravili? Dakle, mi nismo još ni blizu odluke, dakle, ko će biti naš kandidat za gradonačelnika za 2 godine, ali sigurno ćemo ga imati. Međutim, nema sad tu ono što bi se napravilo u jednom trenutku. Ono što bi definitivno napravio, ono što sam ranije već govorio, sad kad se izmijeni zakon o porezima, dakle, sigurno bi odmah porez na dohodak smanjio. Jer smatram da prostora u upravljanju gradskim financijama ima,
da se porezno rasterete građane. Sigurno bi promijenio pristup upravljanju i gospodarenjem otpadom. Dakle, mislim da je Zagrebu potrebna energana na otpad i da bi zapravo jedino to moglo zaokružiti gospodarenje otpada u Zagrebu, kako pola Zagreba ne bi stalno smrdilo i kako ne bi Zagreb ovisio da li će recimo Novska primat bio otpad ili ne i slične stvari. Dakle, definitivno tu je stvar prometa. Promet se u Zagrebu teško može riješiti bez suradnje sa Zagrebačkom županijom, jer jako puno stanovnika ima dnevne... Dakle, problema dnevne ima i problema bi se moglo rješavati. Tu toga ima da kamo god se okrenemo, ali vidimo da je već 2 godine vlasti, trenutne gradske vlasti, prošlo, a da nijedan od tih problema nisu riješili. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama i pozdrav svim gledateljima. Nakon srpanjskih nevremena građani su između 21. srpnja i 7. kolovoza putem web aplikacije prijavili ukupno 6.285 šteta i to na građevinama, osobnim vozilima i poljoprivrednim površinama. Istovremeno, na temelju obrađenih šteta, stručno radno tijelo utvrđuje obuhvat oštećenja te radi financijsku procjenu ukupno nastalih šteta od nevremena. Grad Zagreb će na osnovu tih podataka, kroz rebalans proračuna, koji će predložiti Skupštini u rujnu, osigurati sredstva za pomoć građanima. 6.285. To je broj prijavljenih šteta koje je nezapamćeno nevrijeme ostavilo za sobom. Prijavljene štete se odnose na građevine, vozila i poljoprivredne površine. Do sada je na terenu, mobilni timovi su odmah izašli na teren gdje se obrađuju znači štete i u ovom trenutku je obrađeno nešto više od 75% svih šteta, jer stvarno svaki dan intenzivno radimo kako bi što prije u biti vidjeli koliki je to obim šteta i odredili koliki je iznos sve ukupne štete koja je u tom nevremenu nastala za grad Zagreb. Tako da sada govorimo od nekih 4.700 šteta koje su obrađene. A evo i kako su građani zadovoljni brzinom rješavanja posljedica nevremena. Još uvijek ima granja svigdje po cestama, imate i po parkovima još gdje nije ništa raščišćeno. Znači, komunalni redari slabo rade svoj posao. Mislite da se grad nije dobro pripremio i nije dobro reagirao nakon ove katastrofe? Nije se mogao pripremiti jer nije znao što će biti, ali mislim da je slabo odrađen posao poslije katastrofe. Čim uđete u neke parkove ili bilo kakva područja pošumljena, to je toliko tužno, jarun, mislim, ja sam tamo često, grozno. Bilja srce boli. S time se slaže i gradska zastupnica Gordana Rusak, koja vlasti zamjera tromost u saniranju štete, koja se po njoj vidi i u nedavnom pozivu grada za sastavljanje popisa stručnih osoba koje bi procjenjivale veću štetu. Mi smo imali potres. Svi znamo da smo tada trebali te iste stručnjake. Znači, popis ljudi koji to znaju i mogu raditi postoji. Ali se postavlja pitanje, trebaju li ti njihovi stručnjaci biti možda i politički podobni da bi mogli raditi taj posao? Ja ne vidim drugi odgovor, jer neki ljudi su taj posao već odradili nakon potresa. Posebno se loše smatra, Rusak piše, poljoprivrednicima koji će prema nejasno dorađenom pravilniku raspisivanje natječaja za dodjelu svojih potpora čekati najmanje do listopada. Kako to da su sada nakon ove nepogode koje nas zadesile krenili u revidiranje pravilnika po kojoj će ti istim poljoprivrednicima dodijeliti sredstva? Dakle, pravilnik mora biti spreman za takve katastrofe i tad se djeluje. Ne rade se administrativni zahvati, nego se radi operativa. Kako će ti ljudi dobiti pomoć, uopće ne znam, kad oni će moći aplicirati tek u listopadu po tom revidiranom pravilniku. Znači, kad sve ovo sumiramo, o čemu govorimo, oni rade sa zakašnjenjem, ne rade koordinirano i uistinu će biti teško se oporaviti od ovakve katastrofe s ovakvom vlašću u gradu Zagrebu. Čim će se rebalansom proračuna po priopćenju gradske vlasti i financirati nastale štete, barem one manje. Ali Rusak i tu vidi problem. Ove veće štete neće biti uključene u taj rebalans proračuna. Ja tu vidim neku nišu da oni zapravo za ove veće štete će pomoć tražiti od države, zato i ne žele odraditi taj posao da bismo mi u Skupštini u 9. mjesecu imali potpune podatke kolika je ta šteta i iz kojih fondova će se to financirati.
Slijepe i slabovidne osobe trebaju puno veću medijsku vidljivost i više prilika da se zaposle i dokažu u radnoj okolini. Jedan je od glavnih zaključaka presice povodom završetka hvalevrijednog europskog projekta Jednake mogućnosti, koji se simbolično održao u prostoru Hrvatske knjižnice za slijepe. Detalje u nastavku. Da slijepe i slabovidne osobe trebaju više pažnje od same države i radne okoline, ali i od nas kao pojedinaca, i nije neka novost. No vrijedna ekipa s portala Generacija HR provela je hvalevrijedan europski projekt pod nazivom Jednake mogućnosti. Analiza rada pokazala zapravo da slijepi i slabovidni su u vrlo nepovoljnom položaju i dalje se teško zapošljavaju, postoje razne predrasude poslodavaca koje su neutemeljene. Uz to, nedovoljan je broj prilagođene literature za njih, nije im omogućen pristup cjeloživotnom obrazovanju. Kroz ovaj projekt mi smo htjeli s jedne strane educirati novinare da pišu o tim problemima i imali smo 4 stručne edukacije za medijske djelatnike. One su proizveli 70 objava na portalu Generacija HR. Tako je, zahvaljujući ovom hvalevrijednom projektu pod nazivom Jednake mogućnosti, među ostalim, kupljen specijalizirani prijeko potrebni fotokopirni uređaj, izdano je 30 online zvučnih knjiga koje su jako bitne za slijepe i slabovidne osobe koje također zaslužuju uživati u blagodatima kulture. Educirano je spomenutih 7 novinara koji su se bavili istraživanjem tema s ovog područja, održano 5 edukacija za slijepe i slabovidne osobe, te je na spomenutom portalu Generacija HR objavljeno 70 opširnih članaka. Veliki problem je, ističe Mirko Hrkač iz zaklade Čujem, vjerujem, vidim, što poslodavci maltene ino doživljavaju slijepe i slabovidne osobe, a tome u prilog idu poražavajuće brojke. Ali, kako tvrdi, ograničavajući broj radnih mjesta predviđenih za njih koji malo po malo nestaju. Ono što ja vidim kao ključni problem u svem ovome je obrazovanje. Znači, to je ključni problem. Naše obrazovanje trenutno se zasniva na 3 zanimanja. U centru Vikubek to je telefonist, pomoćni administrator i knjigovježba. A danas tehnologija, puno toga se više nudi. Evo, kao što je lektura, informatičari, programeri, ne znam, nastavnici, puno drugih, voditelj projekata, koordinator projekata. Znači, sve je moguće danas puno više toga slijepoj osobi omogućiti, a naravno, prije toga treba slijepo osobu obrazovati. Sama činjenica, podatak da je u Hrvatskoj zaposleno samo 74 osobe oštećenog vida, od negdje oko 2352 osobe, s invaliditetom koji su zapošljeni, toga samo 74 su slijepe osobe. I sad, to je pitanje, možda čak i više za samu državu, samu našu vladu i o podatak koji sam jutros dobio, gradska uprava u Splitu. Znači, postoji jedno radno mjesto, telefoniste, taj djelatnik krajem godine odlazi u mirovinu i oni prelaze na digitalno, znači još jedno radno mjesto je ugašeno za slijepe osobe. Tako da je to, ne vidim, ono, jedno malo što postoji, to se gasi bez kvalitetnog obrazovanja, bez te poticanje svijesti da je potrebno dati više mogućnosti i dati priliku svakoj slijepoj osobi da se jednostavno predstavi da te stvari, čim neko spomenuti da je slijepa osoba, automatski ona je nesposobna, nemojte uzimati, nemojte s njom razgovarati, ako vas uzme to bude pro forme. A da ne bude pro forme i da se šira javnost više senzibilizira o ovoj temi i služi ovaj spomenuti projekt koji je započeo u veljači 2022. i traje do 16. kolovoza ove godine. A cilj mu je među ostalima omogućiti posebice mlađim punoljetnim osobama s oštećenjem vida, stjecanje dodatnih znanja i sposobnosti kako bi bili konkurentniji već na samom početku svog radnog vijeka. I još nam je ostala i vremenska prognoza. U nastavku dana u Zagrebu će biti djelomice sunčano, no uz povremeno više oblaka lokalno može pasti i malo kiše. Vjetar većinom slab. Najviša dnevna temperatura zraka oko 24 Celzijeva stupnja. Niža tijekom večernjih sati i tijekom noći. Biometeorološke prilike u unutrašnjosti zemlje neće biti sasvim povoljne. Nepovoljan utjecaj na raspoloženje imat će i na oblaka i moguća oborina. Pogledajmo još i što nam donosi petak. U Zagrebu će prevladavati sunčano. Ujutro je na širem području grada moguća kratkotrajna magla. Vjetar većinom slab. Najniža temperatura od 12 do 15, najviša dnevna oko 27 Celzijevih stupnjeva. U cijeloj zemlji pretežno sunčano, na Jadranu i vedro. U unutrašnjosti ujutro lokalna magla, a zatim umjeren razvoj oblaka.
Vjetar slabi ponegdje umjeren sjeveroistočni, na istoku sjeverozapadni. Na Jadranu će puhati umjerena bura, ponegdje i jaka, a poslije podne zapadnjak i sjeverozapadnjak. Najniža temperatura od 9 do 14, na moru od 18 do 22. Najviša dnevna od 24 do 28, na Jadranu između 28 i 31 celzijevog stupnja. Uz stabilne atmosferske uvjete nad područjem cijele zemlje, biometeorološke prilike će posvuda biti povoljne. Sunčano vrijeme i ugodne temperature doprinjet će dobroj koncentraciji, a mnoge će motivirati i za boravak na otvorenom, što će pozitivno utjecati na njihovo raspoloženje. Pojačane zdravstvene tegobe uzrokovane vremenom ne bi trebali osjećati ni kronični bolesnici. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat. Ostanite i dalje uz program Zajavan televizije. Želimo vam ugodan ostatak dana. Doviđenja.